Dobar dan, lijepi pozdrav svima. Ja sam Goran Đurđević, jedan od recenzenata metodičkog priručnika kojeg danas predstavljamo. Jako mi je žao što ne mogu biti s vama virtualno, pa eto, barem putem ovog videa da vam se obratim. Hvala vam svima koji ste došli na ovo virtualno predstavljanje online metodičkog paketa i priručnika u izdanju izdavačke kuće Profil Klet, kojeg su napisale uvažene autorice i autori Miljenko Hajdarović, Martina Glučina i Valerija Turk-Presečki. Meni je iskazana čast da pročitam još dok je paket bio u pripremi i da zapravo dam neke sugestije i napišem kratki prikaz. Eto, sad imam priliku da sudjelujem i u ovom javnom predstavljanju. Priručnik kojeg imate u rukama ili barem na svojim ekranima iznimno je važan za sve vas, drage kolegice i kolege koji radite u osnovnim i srednjim školama, prvenstveno na nastavi povijesti, i smatram da je važan iz više razloga. Jedan od najvažnijih razloga je taj što je priručnik jednostavan. Riječ jednostavan u našem jeziku često ima negativno značenje i smatram ono što je jednostavno da je to automatski loše i nepotrebno. Međutim, činjenica je posve druga. Ovaj i ovakav priručnik i paket je nadasve potreban upravo zato što je jednostavan i prepun praktičnih rješenja. Ta praktična rješenja proizlaze iz ne samo znanja kolegica i kolege koji su napisali, nego iz dugogodišnjeg iskustva koje se niveliralo na različitim pozicijama, počevši od rada na pripremi nastavnih materijala, kurikuluma, uređivačkog posla, ali ono najvažnije, rada u školama i dugogodišnjeg nastavnog iskustva u praksi. To je jako važno jer smo često svjedoci da pojedina rješenja koje dobivamo u školama, a i sam sam radio u školi neko vrijeme, nažalost nisu primjenjiva. Ponekad su razlozi sasvim jednostavni ili su nedostupni ili su na jezicima koje nastavnici i djeca ne mogu koristiti, ili su presloženi ili zahtijevaju posebnu tehničku i tehnološku opremu ili naprosto su preskupi i tako dalje i tako dalje. Ovaj priručnički paket ide iz tog drugog smjera, ide od jednostavnih, dostupnih, lako razumljivih rješenja. Ta rješenja su najčešće vezane uz one najveće izazove s kojima se svaki nastavnik susreće. A te izazove možemo podijeliti u dvije skupine. Jedna skupina izazova je pitanje vrednovanja i ocjenjivanja. Jer samo ocjenjivanje nije proces koji zaključuje ili završava se ocjenom koja se upiše u imenik ili barem unese u digitalni imenik. To je proces koji je puno važniji zbog učenika, a onda poslije njegovih roditelja, kako bi razumjeli razinu znanja i vještina koje je učenik dosegao i kako bi shodno tome mogli napraviti i vlastiti plan razvoja, napretka i rješenja. Za nastavnike je to katkad jako težak posao iz razloga što je pitanje odabrati najadekvatnije metode vrednovanja i odabrati zapravo i usustaviti pravila koja će biti i jednaka i pravedna i dostupna i učenicima razumljiva. Za učenike koji su često emocionalno vezani uz svoje ocjene, uz svoje vrednovanje i uz samu nastavu koju pohađaju i nažalost često su pod dodatnim stresom i pritiskom, to je dodatan problem da to njima bude jednostavno i razumljivo. Ovaj priručnički paket upravo nudi rješenja za to kroz tablice, materijale i ispisane primjere kako bi učenici i nastavnici mogli proći taj proces što jednostavnije i da kažemo što bezbolnije. Naravno, to ne znači da će svi učenici doći do razine koju žele, niti će svi nastavnici svima trebaju dati idealno vrednovanje i u konačnici najbolju ocjenu, već suprotno, to može pomoći da učenici stvore vlastitu realnu samorefleksiju, odnosno sliku sebe kako bi mogli eventualno napredovati i popraviti se. Sa druge strane, i drugi važan aspekt koji ovaj priručnik nudi, ili lijepo nazvan priručnički paket koji upravo otvarate, je digitalna humanistika. Digitalna humanistika je nedvojbeno budućnost humanističkih znanosti i to nije samo povezivanje IT industrije i humanističkih znanosti, nego je to puno više od toga. To je jedan kritički odmak i kritički osvrt kao i odabir određenih sadržaja, materijala, programa, alata koji moraju se u određenoj mjeri i preraditi da bi mogli biti funkcionalni na nastavi. Ovaj priručnik upravo to nudi. Nudi funkcionalne programe koji su jednostavni, manje ili više besplatni ili barem dostupni putem škola
za korištenje u učionicama, koji su provjereni i metodički i didaktički i koji su pažljivo selektirani. Upravo tim odabirom programa je ušteđeno vrijeme, a time zapravo stres, frustracija i sve one negativne pojave kad se nađemo u šumi nepoznatih podataka, programa i alata, pa zapravo ni ne znamo koji je najbolji za odabrati. Ono što su uspjeli autorice i autor je ta pažljiva i pametna selekcija. Osim toga, digitalna humanistika nudi još jedan jako važan dio za nastavu povijesti, to je povezivanje. Digitalna humanistika je zapravo nudi mogućnosti prepoznavanja, ujednačavanja, uspoređivanja sa ciljem uklanjanja ili barem uočavanja, definiranja razlika, sličnosti i koje mogu biti i u pismenom tekstu i u slikovnom materijalu i tako dalje, ali s druge strane ona nudi i mogućnosti tog premrežavanja, jer jedan klik na pravom mjestu vodi dalje i vodi na neki drugi program ili vodi na neki drugi level tog istog programa ili neku dodatnu mogućnost koju aplikacija nudi. Zašto smatram da je to važno? Pa upravo zato što je to suština nastave povijesti. Svi mi koji smo i radili u školama i koji se profesionalno bavimo prošlošću znamo da je povezivanje i uočavanje tih detalja i uočavanje većih, detaljnijih, dužih procesa, struktura, događaja, ljudi, istraživačkih pitanja zapravo najvažnije u povijesti, jer cilj nastave povijesti nije samo memoriranje činjenica, nije samo stvaranje emocionalnog odnosa prema pojedinim povijesnim akterima i nije samo uklapanje u društvenu cjelinu kojoj pripadamo ili barem želimo pripadati. Dapače, cilj nastave povijesti treba biti kritičko razumijevanje svijeta u kojem se nalazimo, jer zapravo povijest je učiteljica života i brojne stvari iz prošlosti se prepliću do danas i preplicat će se i u budućnosti. Iz tog razloga je šteta da ne iskoristimo te blagodati koje nam nastava povijesti nudi i sve te alate i metode koje možemo imati, bilo analogne, bilo digitalne, i iskoristimo to za najbolji način. Na najbolji način i za sebe kao nastavnike i za učenike koji pohađaju našu nastavu. Tako da zapravo to je jedan još važan dio tog paketa priručnika kojeg su pripremili autorice i autori. Smatram da to može biti jedan dobar put za daljnje trasiranje i daljnji razvoj. Upravo jednostavni programi, pametna i jednostavna rješenja, te praktični odabir svih programa s kojima se trebamo susretati će dovesti ili mogu dovesti do toga da nastava povijesti bude jednostavnija, ne u negativnom smislu te riječi, nego da bude i zanimljivija, i interaktivnija i nadasve korisnija. Jer riječ koja se prožima kroz cijeli ovaj metodički priručnik je riječ funkcionalnost i ja sam ga tako shvatio čitajući i pregledavajući da su autori htjeli pružiti funkcionalna rješenja, funkcionalne prijedloge, ideje i određene kreativne stvari koje su primjenjive. Ja vjerujem da će mnogi od vas to na sličan način shvatiti i vjerujem da ćete imati kritički odmak i vjerujem da ćete uspjeti iščitati i dati svoje kritičke primjedbe i komentare, posebno nakon provedenih sati rada koristeći neka od ovdje ponuđenih rješenja. Iz te perspektive to smatram velikim doprinosom školskom sustavu u Republici Hrvatskoj, nastavi povijesti i veliku pomoć kolegicama i kolegama, nastavnicima koji rade bilo u osnovnoj, bilo u srednjoj školi. Ono što bih htio zaključiti za ovaj mali dio svog izlaganja, da nastavnicima želim puno uspjeha u daljnjem radu i korištenja ovih svih materijala i zapravo cjelokupne ideje o svrsi nastave povijesti, a uredništvu i izdavaču i autoricama i autoru želim još puno i drugih takvih knjiga, izdanja i reizdanja ove knjige sa nadopunjenim, dorađenim i novim zapravo rješenjima, programima, alatima i svime drugime što se može unijeti u nastavu povijesti. Hvala vam lijepa, ispričavam se još jednom što nisam mogao biti s vama, želim vam svima ugodan ostatak dana i svakako koristimo ove sve alate, čitajmo ovaj priručnik i čujemo se i vidimo. Lijepi pozdrav!